Pa dobro, malo i za mene je to bilo na početku kad mi je bilo predloženo onako iznenađenje. Međutim, u razgovoru sa čelnim ljudima Saveza, s predsjednikom Kustićem, dogovorili smo jednu suradnju da pokušamo na neki način napraviti jedan pomak. I što se tiče ženskog nogometa, s obzirom da je ženski nogomet izuzetno cijenjen u skoro u svim zemljama, prema tome mislim da tu nije bilo poslije toga puno dileme. Sigurno da me očekuje jedan posao koji nije lagan, koji će biti vrlo zahtjevan, međutim ono što je najvažnije da brzo uhvatimo stvari i ono sve o čemu se radi. A što se tiče Litve, pa ono su jedna reprezentacija koja je nekako u našem rangu i na našem nivou. Što se tiče njihove igre, jučer smo imali jednu analizu, izbornik nam je pokazao neke njihove dobre i loše strane. Imaju te dvije, tri igračice možda koje se posebno ističu, posebno u tom ofenzivnom dijelu gdje ćemo morati biti baš jako oprezni na tu njihovu kontra igru i njihov kontra napad, tako da izbornik nam je pokazao na sve te njihove dobre strane, ali na kraju krajeva mislim da će puno toga ovisiti o nama i kako ćemo se mi ponašati na terenu i kako ćemo se mi postaviti. Dobro, velike su to razlike, sigurno da tu treba puno raditi, puno posla i najbolje ženske reprezentacije na svijetu, sigurno da je razlika sa radom sa muškarcima, međutim ono što je vrlo bitno u svemu tome da su cure zaista odgovorne, da imaju želju, da vole nogomet, prema tome mislim da ono što možemo taj pomak napraviti to je samo sa njihovom disciplinom što se tiče i igre i rada i velikim motivom koji imaju. Dolaze sad tu neke nove cure i naravno da treba podići razinu kvalitete, naravno, ali prije svega mislim da je reprezentacija preslika rada cura u klubovima, tako da mislim automatski ako će se podići ta kvaliteta rada u klubovima, ako će cure imati kvalitetnije utakmice u Hrvatskoj ligi, da će samim time i naša reprezentacija biti puno bolja. Ja bih rekla za sebe, mislim ja uvijek očekujem pobjedu u svakoj utakmici, tako se pripremamo i ove utakmice, naravno da je priprema ovih utakmica drugačija nego priprema protiv Švicarske, priprema protiv Italije, da je pobjeda imperativ i da smo se mi tako i postavili ovih 3-4 dana, da vjerujemo jedna u drugu i da idemo po pobjedu. Pa dobro, mislim, teško je sad govoriti, igrali smo zaista sa dvije reprezentacije Švicarske i Italija s kojima se u ovom trenutku ne možemo mjeriti. Ono što je najvažnije od svega to je da djevojke, da im se vrati u psihološkom smislu samopouzdanje i na neki način da pokušamo kroz ove dvije utakmice koje nas očekuju uzeti koji bod poslije zgoditak, mislim da je to ono najvažnije. Pa vjerujem želja. Mislim da imamo kvalitetu, mislim da smo se pripremili jako dobro, mislim da sve znamo što trebamo znati o Litvi i mislim da će prosuditi ono koja ekipa bude htjela više pobjeda će ta ekipa i odnijeti. Želja na terenu, zalaganje i komunikacija i naravno održavanje jedna druge.